Zbogom zimo! Dobrodošlo proljeće! Proljetni reset ruksaka. Nešto će izaći, a nešto će ući. Termosica više neće biti potrebna, ona izlazi, a umjesto nje klasična boca koja već slobodno može biti sa strane ruksaka. Zamjenske zimske rukavice više neće biti potrebne, a umjesto njih ćemo tamo staviti tanki šal za slučaj da zapuše vjetar. S obzirom na temperature, zimski sportovi više ne prijete, pa ćemo izvaditi naše blago. Zbogom klizaljke, a umjesto njih ćemo tamo staviti kišobran, za slučaj da se vrijeme slučajno odluči biti nepredvidivo. I još ćemo izvaditi maramice, ali one pripadaju tamo tijekom cijele godine. Ruksak imamo spreman za proljetnu sezonu. A sada nam samo preostaje staviti naočale i uživati u proljetnom suncu.